Bok, 60. festival hrvatskih kazališnih amatera stigao je i u Međimurje. Dramski studio Dada kazališne družine Pinklec pripremio nam je novi pogled na Kralja Lira. Predstava je inače poznata kao mračna i tragična, u ovoj verziji je puna boja i svjetla. Nije slučajno na repertoaru u petak navečer. Redatelj Davor Doklea predstavu koja je u originalnoj verziji dosta slična najhororskijim scenama Igara prijestolja pretvara u pravu pravcatu predstavu za mlade. Predstava je adaptacija teksta Ulriha Huba koji je obrađivao Šekspirove tragedije u priče namijenjene svim uzrastima. Pa pogledajmo kako je dramski studio Dada uspio u tome. Kralj Lir. Do 60% djece
Odluči svoje vlastite roditelje ubiti! Sad fakat sereš. Pa je, ne biš tak banalizirati komad. Pa je, to ti je isto, kak da ja sad velim da evo recimo Hamlet, komad liku koji glumi da je lud. Druži se s tatinim duhom. Nogira. Staru optužuje za izdaju. Osmisli zamršenu osvetu. Narodno, ubijao ih ja. Slash očuva. Slash kralja. I to sve u 5 činova. Da, došlo to. Pa, al tak je i je. Da, da. A znate ko je sve u povijesti? Je Hamleta! Ko? Originalni Hamlet bio je Richard Burbage. Burbage. Nakon njega Sara Bernard, ko je... Ček. Ona ti je bila poznata kao velika Sara. Pa kad je bila velika, ona velika Sara. No? I onda vam kreću prave, poznate filmske zvijeste. Sir Lawrence Olivier. No, Francuzi! E, kak se zove najviše Francuzi? Bo se žep na fol. Oni neće jedini. On je jedini glumac koji je svoj Oscar za Shakespeare. Pa onda Ralph Fiennes ili ti ga Voldemort, pa sad Ian McKellen ili ti ga Gandalf. Pa koji je također glumio Lira? Pa Kenneth Branagh, Mel Gibson, Ethan Hawke i Jude Law. Judy, Chalari. I Arnold Schwarzenegger u Last Action Hero, ne? Everybody get down! Pa ti znaš ko je nedavno glumio Lira? Čekaj malo, zakaj ti nisi mrtav? Pa ja sam neolišni. Kaj si ti? Neolišni. Najstariji od nas. Ne, ja? Ne, crvenkapica. Ne, ja, kaj smo mi? Bolje. Ljudi! Lir! Jedan, dva, tri. Lir! Okej, krenimo! Scena! Glazba! Svjetlo! Gluma! Dragi
svoj tajni plan. Podijelio sam kraljestvo na tri dijela. Goste kako? Samo malo. Izvolite vaše visočanstvo. Hvala. Podijelio sam kraljestvo na tri dijela za svoje tri kćeri. Kako ne bi nestrpljivo čekale na moju smrt. To je bio vic. Da! Dakle, kjeri moje, koja mi od vas najviše voli? To počinje. O nekako pita. A Godril, lekli. Oče, volim te više nego što mogu reći riječi. Volim te više od zdravlja, volim te više od svega. Volim te više od svoje ljepote. Dosta? A, prekrasno, hvala. Goste kartu. Predivno. Poklanjam ti zbog toga, od ovog poteza do ovog poteza. Sve tebi, moju najstarijoj kjeri Godril. To sam ja. Svjenovite šume. Šumice. Sočne livade. Livadice. I rijeke pune riba. Ribice. Vestio se, molim. Ko je sljedeći? Regan. Rek mi Regan. Ne znam što bih rekla. Godirljina je mi već sve rekla što sam zapravo ja htjela reći. Pa nešto će ti sigurno pasti na pamet. Volim te više od svog očnog vida. Volim te više od svoje ptice. I slobode. Volim te više od svoje slobode. Volim te više od svoje ljepote. I da tvoja ljubav je jedina moja želja. Pa poklanjam ti za to. Od ovog poteza. Do ovog poteza sve tebi, mojoj srednjoj kćeri Regan. Sjedovite šume, sočne livade i rijeke pune riba. Hvala, oče! Puno hvala za ove sjedovite šume, polja puna riba. Ja te volim, oče. I vas, moje sestre. Voljene sestre! Mi smo jedna predivna, predivna obitelj. A sada naša najmlađa Kornelija. Sada će postati napeto. Načulite uši! Eksplodirat ću od znati želje. To ćeš reći, Kornelija. Ništa. No. Ali od ništa bit će ništa, Kornelija. Probaj još jednom. Volim te. Vlastnije! Volim te, oče! Pa koliko me voliš? Koliko mora. Dolazi li to iz srca? Da. Zvuči pomalo tanko. Pa zato je to istina za razliku od onoga što se tu govorilo. Tri ljuta po... Ne. Listalim sunčevim zrakama i mračnim tajnama noći s njih zvijezda što nam daju život i smrt. Odričem se svoje očinske ljubavi prema tebi, Kornelija, i od ovog trenutka te proglašavam smrtnim neprijateljem! Ale visočanstvo! Idite, molim te! To! Idi! Nestani iz mojeg života! Sada mi ostaješ samo grob! Pa visočanstvo, žalim se svojim životom! Oprostite, vaše visočanstvo! Laki ljudožder koji mesom svoje djece traži svoj glav, bit će bliži mom srcu! No ti kćerik, ti si još uvijek ovdje! Idi! Sada imam samo dvoje djece, a vi mi maknite ovo prokleto djete sačiju! Okej, ljudi, stanite svi! E sada se Kornelija mora prerušiti u ludu! Zakaj? Pa da dokaži ucu da je u tri. U ludu! Ama to ti je fancy reza klauna. A nije joj. Pa lude klanti nije isto. Meni će to sve skupo isto. Pa ne, Shakespeare-u nije. To šest luda u Shakespeare-a. Komedija se zove Na tri kralja. A lakrdijaš u njoj, evo što valja. Hej, pameti!
šta luđi? Oni pametnjakovići što misle da te imadu, većinom su zapravo lube. A ja, koje te zasigurno nemam, mogu da budem smatran i za mudraca. Idemo dalje. Kako vam drago, a luda je Brus. Imati znači imati, jer je retorička figura da upiče kad se razljeva iz pehara u čašu dok puni jedno prazni drugo. Oluja je komedija, a Trinkulo luda! Koga ti je odnijela bato? Evo što može u cijelje. Bilo! I ospijanje! A kad vratilo, magarac postane, zbunjola nastane. Znam ja njihovu peštinu. Oni bi htjeli da magarca učine od mene i da me zastraše kada bi mogli. I... Ali ja se neću mači s ovog mjesta. Ići ću gore i ići ću dolje, pa neka vide. Da me nije strah. U Hametu dva grobara mudro spore. Dara, graditelja brodova i tesara. Pa groba mi... ne znam. Pa grobari! Aha, da! Dvije kuće koju oni se grade traju do sunnjeg dana. I na kraju, kraj Lir, luda svih luda! Bio si pristalo momče dok se nisi morao brinuti za njene smrštine. Ali sada sam ja više nego ti. Ja sam luda! Ti si ništa. Glazba! Svjetlo! Gluma! Smiješno! Nekako sam... tužan. Tužno, nekako sam smiješan. Što si ti? Sve vidi. A što si ti? O, pa kraj je Lir. Pa tebi onda sigurno pripadaju ove sinovite šume. Ne. A ove sočne livade? Aha. Onda definitivno ove rijeke pune riba. Ne. Aha, dobro. Nego, kome sve to pripada? A mojim kćerima! Pa što onda pripada tebi? Pa moja kruna! Pa, posebno mnogo to nije za jednog kralja. Ali, ja posjedujem nešto mnogo vrijednije od toga, a to je ljubav mojih kćeri. I volete! Gledajim! Roderiv! Regan! Pa nemaš li još i treće dijete? Nemam! Roderiv! Regan! Kralju, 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 kralju! Zašto nos dolazi na sredinu lica? Pa kako bih u njemu skupio šmrtlje? Kako bi lijevo i desno imao prostor za oči? Tako nešto je smrdi do neba? A ti to ne možeš namirisati da bi to bar vidio! Goneril! Goneril! Regan! Ako odmah ne dođete, ja ću vrištati toliko dugo dok se mrtvi ne probude! I dođu ovdje! Ovdje! I protrljaju svoje očne duplje! Prazne! Prazne! Zašto si tako deliš, ođe? Što je ovo?
jednostavno mi je došao. Klaudi mi pričam, luda. Ali on je mali i dobar, znaš? Volio bih ga zadržati. Obojica smo gladni. Danas je rekao, na redu. Na redu s čime? Da me voli? O, danas te ona ne treba. Bolje si danas i njezi slobodan dan. Zato će te sutra voljeti još više. O, kakva velika ljubav koje mi dolaze suze. Ovaj klaun odlazi sada. Luda. Šuti, oče, tvoje sam hirove podnosila sa anđelskom strpljivošću, ali neću dozvoliti da me vrijeđa jedan klaun. Luda. A ti ga još potičeš? Možeš se sramiti, oče, sramiti. Bonderil, da si odmah došla ovdje, vrati se i ispričaj se! Ako se odmah ne ispričaš, više nisi moja kćer! Nisi! Smiješno, sada imam samo jedno dijete. Pa jedno dijete bolje nego ti jedno dijete, kralju Ljubu. Ispada ludosti od jutros, inače sam potpuno drugačija. Pa tako bih rado vidio vatrome. Ah, uvijek sam radio sve što je otac zahtijevao, za razliku od tebe, hodao sam na satove plesa i poslušao sva pravila. Pa naravno da me zove kraljeva kći. Molim te, povećaš me na tu proslavu, za ne. Pa nažalost, pozivnice samo za jednu osobu. Au! Što ti? Pa meni je već nešto palo na pamet. Edmunde, jesi dobro? Ma dobro, sam nikad bolje. Edmunde, pa što si to radiš? Moje pitanje, što mi ti radiš? Oh, oh. Edmunde, ne! Pa oče! Pa povijedi mi! Oče! Pa nisam ga izbriti. Lađevac! Pa sad se počeo dariti policiju sve dok se nije razpravljala. Kao otak! Ja sam sebe tukao. Kako si mogao učiniti tako što? Kako si mogao? Ako vjeruješ, takve laži. Pa glupi se od kraja. Molim? Što on to upravo rekao? Ja sam šokiran. Patice, imaš mi hrabrosti to ponoviti. Ako vjeruješ, takve laži, glupi si od kraja. Tebe ću smrviti u kašu. Ubit ću te. Ne. Kamo ideš? Ne. Ostani ovdje. Ne. Ubit ću te. Ne. Kamo ideš? Ubit ću te. Ostani ovdje. Samo mi dođi kući. Gdje si me čuo? Otkuda dolazi potreba današnjih mladih za nasilje? Od mene Edga to sigurno nema. Ali ovako iz udara, ja nite ne mogu na proslavu. O, bez brige, napravit ćemo ti jedan lijepi zavoj. Ista.
staviti ga na tvoju ružnu facu. Ne tvrdi tu. Vidjet ćeš. Pa. Režemo. Da, puno bolje nego prije. Tada! Ali ja ti ne znam plesati! O, pa plesati je lako. Daj mi svoju ruku. Ne tu, već u drugu. Da. Naprijed, na. Koncentriraj se, evo ne, ne gazi mi po nogama. Ne vrijedi ništa! O, siroće! Ti nisi zaboravila sve što sam ti pružio i dao, ne? Sinovite šume stočne, livade i rijeke pune riba! Tako je! Zato je večeras velika proslava s konfetima, papirnatim kapama i vatrometom. Molim? A tko ti je to dopustio? Ja! Ovdje se još nikad ništa nije slavilo. Krajnje je vrijeme da u ove prostore uđe malo veselja. Od nagrazom koja goner! Ti se još i grliš s ovom otrovnicom zmijom! Pa mi smo sestre. Jesmo li i mi pozvani na zabavu? Ne! Klava lude, šuti! Moraju ostati vani! A ja? Nemoj me pogrešno shvatiti, oče. Ne želim te povrijediti. O, ne! Ako ona ovako počne, ti bi nas pred našim gostima samo osramotio. U redu! U redu, djeco! Ne želim više biti na teret! Ne za dugo! Spokom, djeco! Radije ću se izložiti tiraniji vjetra i zraka i postati prijatelj s vukovima i sovama, nego da moram trpjeti vaš pogled. O, dolazi oluja. Pogledaj, moja ludo, tako sa mnom postupa moja vlastita krv i meso. Mi si trebao postati star bez da postaneš mudar. No, tako što sam odgajao od rođenja. Učio ih prvim koracima, učio ih prvim riječima, učio pjevati, pjevao im pjesme, pričao priče, nosio ih u krevet i pokrivao. Nikada si nosio u krevet, možeš se sjetiti i jedne pjesmice, oče. Da! O, vi proklete stare oči, prestanite plakati! Ili ću vas ovim rukama iskupati i baciti u jarak. Kiša je dobra za pašnjake i šume, ali nije za moj patrone. Htio sam im učiniti takve stvari. Ne znam baš kakve točno, ali sigurno bi to bile stvari od kojih bi se svijet potamio. Samo malo godini u regat, pa mi nećemo ostati na polju. Vi to ne mislite ozbiljno, pa svaki trenutak će ispiti prava uvijek. Smiješno! Sada nemam više ni jedno dijete! Nada si ti, kralj lijep! Ha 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 ha!
padalo. Ne zaozbiljno i ne svuda. Bio je to znak da je duševna bolnica blizu. Treba stišati korak. Godišnja doba nisu raspoređena dobro. Da ide, vidi se čovjek. Vojničkom, porcijom, u ruci! Malo krene i pada natrag u bilju. Malo bolje pogledaš, to je neka druga rivnja. Stoliko prostora da ga do današnjeg dana nećeš simpatičnu igru, bila bi vam odlična, znate, ide ovako. Ja sam kralj, a vi radite sve što ja kažem i što želim, a? A sad ne znaš nijednu drugu igru? Pa sad postoji neka druga igra? Postoji, evo ti si. Može! Može! Klekni ti sroj! Kako to razgovara s mojim ocem? O, ti si meni rekao, ota! Pite ga koliko ti jako koliko jako, bubidi, bibidi, babidi, bibidi, bo, aj, ti mene. A ja bubidi, dubidi, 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 aj, tebe više nego što riječi mogu reći. Ja bubidi, dubidi, tebe više od svog života. Ja bubidi, dubidi, tebe više od svog očnog vida. Dosta. Da. Ali one mene nisu voljele. Samo su se tako pretvarale! Ja! Juu! I to je bila laž! Bez
pljeska! A meni je tako jednostavno voljeti! Osjećam se tako usamljeno! Iz tužnog šupka rijetko tkad će proizaći veseli prvac. Proizaći će, tako sam ja, na primjer, puno tužniji nego ti. Vjerujem da imam još jednog u spremištu. Moje ime je... Edgar! Pa da, mi smo se već jednom sreli. Ovdje se skrivam jer... A protivna sam iz kuće. Razumijem. O, ništa ti ne razumiješ. Ništa! Ja sam naučio mnoga pravila na pamet. Satove ples. Moj otec je govorio da je tako što bitno za moju budućnost. Ja sam uvjerovao. Tebe, tvoj otac, barem voli. Što? Pa vidio si kako je postupao sa mnom. Zašto nisi jednostavno odgovorila na njegova pitanja? Ko postavi takva pitanja, nije moj otac. Ako ne vidi koliko ga zapravo voli, ne može mu se pomoći. I inače, što god bi rekla, nikad ne bi bilo dovoljno. Jer nikad nije dovoljno, nikad. Dođeš ga probuditi. Što treba odgovoriti na tvoje jedno pitanje? Mogla si ga jednostavno zagrubiti. Osjećam se
Jako, jako smiješno. Mi nismo dobre, nismo mirne, nismo zadovoljne, nismo njegovne, nismo drobne, nismo vrijedne, jedno sigurno znamo, nismo kraljevo najkraće djete. Što? Se ovdje događa? E, pa sad ja sam drugo mjesa. Odmah kuće, bez protivljenja. Djevojke plešu i uraju poput provodenih svinja. Kako on to razgovara s nama? Mi smo kraljeve kćeri. Onda se i ponašate primjereno tome. Sramite se! Vidjet ćete vi još svoga. Ne, ti ćeš vidjeti. Goneriju. Regan, pustite me. Edmune. Zar nemate ni malo poštovanja prema starima? Vas treba dobro istući po guzici. Pomozi mi! Kraljeva će može činiti što želi i uvijek je u pravu. Tako što kao vi pripada... Šuti! Šatice! Samo je jednom sa mnom bio zadovoljan, kada sam mu pokazao tvoju pozivnicu. Pritom je to bila Edgarova pozivnica, moj dragi oče. Ja sam ju ukrao i posve loše pripravio. Thank you.
učiniti smo samo ono sada dužni. Što teški čas nam nameće i tužni. O čustvima svojim tek ćemo zboriti. A nešto sad bi trebalo govoriti. Ti starci naši mnogo prepatiš. A od nas mlađih nitko neće više. Toliko na tom svijetu ugledati. Ni tako duga ljeta dočekati. Thank you.